Još jedno pitanje koje se opet vezuje za intimu. Čak u Bosni, a isto tako i u arapskom svijetu, web sajtovi su, hajde da kažemo, prepuni dosta je puta. Postavljaju se pitanja islamskim učenjacima i ljudima koji imaju kompetenciju da ih ljudi konsultuju. Imate ljude koji daju šerijatske fetva, ali isto tako imate ljude koji su... Otvorili svoja vrata svoga znanja i mogućnosti da se ljudi obrati sa konsultacijama pa ljudi dosta puta kada je u pitanju brak pitaju za problem prije vremene ejakulacije. Znači imate bračne drugove gdje muškarac ima problem da jednostavno znači intimni kontakt sa suprugom traje svega nekoliko momenata gdje muškarac doživi znači prije vremenu ejakulaciju. Vremenom to može nositi veliki problem. Možda je nekima to i smiješno, nekima je to čudno da se o tome govori, ali ako imate primjer radi čovjeka koji živi sa suprugom 2, 3, 5, 7, 10 godina i čitav život živi na takav način gdje možda e, intimni kontakt traje nekoliko sekundi ili manje ili više, e, gdje je druga strana i kako oštećena, znači njene, intu, e, njene intimne potrebe nisu nikako ispunjene, gdje može to odvesti do mržnje, gdje može odvesti da ne daj Bože se žena oda grijesima i mnogo drugih stvari, zato mi o ovakvim pitanjima i govorimo. E, šta je rješenje u ovakvim situacijama? Pa imamo nekoliko stvari. Prva stvar, e, nima smetnje i može se na internetu naći korisni medicinski članaka koji govori o ovoj tematici. Na bosanskom jeziku može se naći znači, više korisnih medicinskih savjeta, stručnih osoba kako se mogu poduzeti određeni, e, e, određeni koraci, kako se ovaj problem može ili ublažiti ili riješiti totalno. Pa imamo, znači, mogućnost da pročitamo nešto na tu temu i da to praktikujemo. Druga stvar, imamo mogućnost da se konsultujemo sa osobama iz struke, pošto je to medicinski problem, da se konsultujemo sa osobama stručnim iz struke, da tražimo mišljenje i da tražimo rješenje u svemu tome. To nije nikakav, nikakva tabu tema o kojoj ne bi smjeli da pričamo zbog... zbog posljedica koji mogu proizići iz svega toga. Isto tako u datom momentu nekada a, a, korištenje prezervativa može biti jedan od a, znači rješenja, jedno od rješenja u ovakvoj situaciji Ignorisanje, razmišljanje o toj pojavi isto može biti razlog ono što želimo mi kazati, ne želimo ovdje nuditi neka različita rješenja. To čovjek treba da, a, da mu ponudi stručne osobe. Ne treba bježati od takvog problema. Treba pitati, treba se konsultovati, treba čitati o toj temi i treba raditi na tome da se taj problem riješi. To je kao i svaka druga bolest ima rješenje, zato treba samo se potruditi, treba tražiti na halal dopušten način da čovjek riješi taj svoj problem.